Milanović? Ja sam znao 2015. bio je susret Urudića i Mamića. Što nisi tada poduzeo nešto? Ni premijer tadašnji, ni ministar unutarnjih, ni ministar pravosuđa, ni šef sigurnosno-obavještajne agencije, niti tadašnji glavni državni odvjetnik. Oni su zaobišli policiju jer nisu vjerovali gospodinu Dominiću, za kojeg su svi oni znali, kojeg su oni stavili na to mjesto za ravnatelja policije, da je prijatelj gospodina Mamića. Odakle njima naslov da oni sad nešto govore? Odakle? Gdje je obraz? Možete reći, će vam taj gospodin Dominić biti oko noge za... Nije on meni, ali nije on nama. Dakle, da tu još jednu stvar razotkrijemo do kraja. Nismo ga mi tražili da se javi. Nismo mu migali, nismo mu rafale slali, čovjek se javio sam. Od četiri kandidata koja su se javila, on je u proceduri i saborskog odbora i vlade ostavio najbolji dojam. Decit. Vezano za sigurnost, govorim.